Dobar dan, lijepi pozdrav. Dakle, referirat ću se na ono što je aktualna tema, a ta tema je problem plina i tržišta plina. Dakle, živimo u jednoj vrlo zanimljivoj državi u kojem kad se nešto dogodi, nitko nije kriv, a vlada na čelu sa gospodinom Andrejom Plenkovićem pošalje potpredsjednika za krizna stanja gospodina Olega Butkovića, koji onako fino, umiveno i nježno kaže da nije odavde, da nema podataka i da ništa ne zna. Ja bih rekla da neke od agencija koje imamo, odnosno neke od operatera koje imamo, bi trebali staviti ključ u bravu, jer uopće ne razumijem zašto ih trebamo. Dakle, imamo ministarstvo koje zastupa interese države i interese vlade. Imamo HERA-u. HERA je Hrvatska energetska regulatorna agencija koja, kad je riječ o tržištu plina, kontinuirano mora ispunjavati obveze koje se isključivo odnose na regulirane energetske djelatnosti i pritom kontrolira HROTE. Imamo HROTE, koji je Hrvatski operater tržišta energije, koji organizira i vodi plinske trgovinske platforme i organizira virtualne točke trgovanja. Dakle, a sad imamo situaciju. HEP je dobio samo zadatak da kupuje plin. Plinacro ima zadatak da samo vodi računa da su im cijevi prazne, da što su cijevima nalaze kad je riječ o plinu, da se sve proda. Imamo HROTE koji ne zna kako je to organizirao i ne zna tko je po cijeni 1 cent i da je 1 euro to sve zajedno kupio. Imamo HERA-u koja cijelo vrijeme moli Boga dobro da mi niko ništa nije spomenuo, ja nisam odavde. Imamo potpredsjednika za krizne situacije gospodina Butkovića koji ništa ne zna. Imamo gospodina Plenkovića kojeg zanima sve drugo, samo ne to. Postoji dva pitanja koja trebaju dobiti odgovor. Tehnička pitanja, onda su od toga idu politička. Prvo, mi godinama govorimo o podzemnom skladištu plina u Grubišnom polju. Godinama se sprema to skladište napraviti koji neće biti kapacitet ko okoli, pa je pitanje zašto kasnimo s tim skladištem. Jer recimo da je skladište podzemnog plina, podzemno skladište plina u Grubišnom polju napravljeno, tamo se je moglo nešto skladištiti jer su u ovom trenutku sva skladišta u Europi puna. Drugo pitanje koje nije tehničko, ali je i političko, je sljedeće, a to je. Prilike je prošlo godinu dana, ako se dobro sjećate, kad smo imali onaj cirkus sa INOM i sa prodajom plina i gdje se ispostavilo da je plin cijelo vrijeme bio u koliju, a hodali su papiri. Simo tamo. Iza toga je razriješen ravnatelj HERA-e, gospodin Žamboki. Mjesec dana iza toga je jedan član uprave HERA-e, stjecajem okolnosti mu istekao mandat, prestao raditi i Sabor ga je razriješio. Umjesto 5 članova uprave HERA-e postoje 3 člana uprave. Zakon kaže da 30 dana prije nego što se razriješi član, treba Saboru dostaviti imenovanje novog. Zakon kaže kad nemate predsjednika uprave da morate imenovati novog predsjednika uprave. U 9. mjesecu će biti godina dana, obzirom da Sabor prestaje raditi 15. srpnja, javni natječaj nije napravljen, vlada 30 dana dakle bi trebala prije dostaviti Saboru. Mi ćemo imati godinu dana da HERA ne radi onako kako treba raditi. Dakle, umjesto 5 člana uprave, imamo 3 člana uprave. Na svakom odboru za gospodarstvo, kad dolazi državni tajnik, ja pitam što je s tim. Ovako, kao ja sad, sleži se ramenima, niko nema odgovora. Dakle, nije čudo da nam se ovo događa, jer nitko nije kriv. Svako gleda svoj segment posla, niko nije kriv i onda je prepucavanje ko je kriv, ko je kome pisao i ko kome nije pisao. A vlada ne radi svoj posao. I da vlada radi svoj posao, mi bi napunili skladište u Grubišnom polju i ne bi bili, ono bi bilo napravljeno i ne bi bio problem. Da vlada radi svoj posao, onda bi znali što radi HROTE i što radi HERA i ko je kome odgovoren i zašto je odgovoren. Vlada ne radi svoj posao, odgovornost je uvijek AP ili gospodina Plenkovića, ali treba se i zapitati što ministar Filipović radi. Ako jedno ministarstvo ne poštuje vlastiti zakon,
Ako jedna vlada ne poštuje vlastiti zakon i ne po tom po zakonu ne postupa u odnosu na, prema Saboru, kako očekujemo onda neke druge stvari i čemu onda čuđenje? Jednako tako, pitanje svih pitanja, tko je taj koji je ili koja je to firma i čija je to firma koja je znala da HROTE ima onu organiziranu virtualnu točku trgovanja, da je u cijevima plin, da je taj plin se prodaje po 1 cent, 10 centa, 1 euro kao što je bilo i taj podatak mora biti javan i svima dostupan i to je podatak koji vlada treba dostaviti. Ali bi konačno trebala početi raditi svoj posao. Jer da radi svoj posao, onda svih ovih stvari ne bi bilo. Jer na kraju, tko sve plaća? Plaćaju građani Republike Hrvatske, isti oni koji su već 5 tjedana u štrajku i kojima gospodin Plenković kaže da za njih nema dovoljno novaca u proračunu, ali pritom s ove strane novci mogu curiti kako hoće, svako odradi svoj dio posla, obavijesti onog drugog i nije ga briga. Kao da nismo znali da su sva skladišta plina u Europi puna, kao da nismo znali da su cijene plina došle na razinu koje su bili prije krize koje je uzrokao rat u Ukrajini i mi se sad čudimo. Ponovo je netko dobro zaradio. Taj netko, bojim se da, odnosno ono što bi trebali voditi računa, da zaista se javno kaže tko je bio taj koji je znao pravi trenutak i to kupio, a to kad ja imam ovdje točno što je zadatak HERA-e, što je zadatak HROTE-a, dakle podatak mora biti javni, nema tu tajnih podataka. Evo, hvala lijepo.